Kabalin novim singlom Vrijeme iza nas započela suradnju s Croatia Recordsom. Novi album Intima Marije Vidović dostupan ekskluzivno na Deezeru. Pava objavila svoj prvi singl Ponekad. Ana Kabalin predstavila je novi singl Vrijeme iza nas, koji ujedno označava početak njezine suradnje s diskografskom kućom Croatia Records. Svoju karijeru započela je u rodnoj Rijeci na valu re-rocka, a poznata je kao prateći vokal istaknutih domaćih glazbenika i grupa. Ja sam u stvari tijekom srednje škole bila u putokazima, svima poznatim putokazima, i tamo sam u stvari naučila tu scensku školu. Nakon toga smo imali nekakve ženske grupe, jer je to tada bilo popularno i po festivalima smo bili što prateći vokali, negdje smo bili i solo. To sam radila sa Andrejem Babićem, on je poznati autor Eurosonga, u stvari dosta puta bio na Eurosongu. I nakon toga se dogodila ta suradnja sa bendom re-rocka, znači Metrobolikom, koji se tada zvao Metro. Pjesma Vrijeme iza nas snimljena je kao svojevrsna posveta grupi Metrobolik. Vrijeme iza nas je bila snimljena od strane grupe, ali nije nikad izdana. I onda sam prošle godine spontano, kad sam bila u studiju kod Nene Belana, nešto smo pričali, kaže on, pa ajmo probat napraviti to. Tako da se on ulovio produkcije i napravili smo modernu verziju, moderniju, iako je ostalo nekih zvukova od prije, ali smo iskombinirali, neke instrumente su se ponovo odsviralo, a nešto je ostalo od prije. Ali struktura je manje više, aranžman je isti kao što je bio. Novi singl snimljen je u spomen na prerano preminulog Roberta Paulića, člana Metrobolika te autora stihova pjesme. Svima nam fali, mislim, i čudno je sve to bez njega. I on sam htjela to oživjeti, pa sam i prije objavljivanja pjesme razgovarala i s njegovom suprugom i sa ostalim bivšim članovima benda. Tako da smo se sve dogovorili, jer sam ja htjela tako na taj način da svi budu upoznati sa time, da nekako zajedno zaključimo, ajmo reći, tu priču. Prateći video spot snimljen je u režiji Kristina Barišić u Rijeci te na otoku Krku. Meni je bilo bitno da bude ta lokalna ekipa, u stvari da bude ta neka riječka priča, da bude prepoznatljiva, jer je takva i pjesma i takva je cijela priča oko pjesme. Išli smo na te boje, zato što nekako meni se to sviđa da istaknemo i te neke kontraste i tako. I kažem, ja u prvom planu, jer je tako bio dogovor pošto ide solo single. Ana Kabalin, autorsko nasljeđe grupe Metrobolik, planira predstaviti još jednim singlom. Malo je laganija, malo je ozbiljnija pjesma, ali ono što znam od ljudi koji su čuli već prije, jer je postojala prijašnja verzija isto, sviđa im se, možda i više od ove prve. Pa ćemo vidjeti, drugačija je malo. Vrijeme brzo ide, nikog ne čeka. Kad se baviš ovakvim poslom dugo, onda te svi pitaju kad ćeš ti svoje, kad ćeš nešto svoje. Ti u stvari to cijelo vrijeme priželjkuješ i želiš, ali ili nemaš vremena ili se neke okolnosti moraju posložiti. I stvarno sad zvuči kao kliše, ali tako je. Znači, ti ne kreneš u to dok nemaš pare više okolnosti da sad to možeš cijelu tu priču posložiti i da ju posložiš kako treba. I to se evo sad dogodilo. Nakon uspješnica Christmas Classics i Međimurje, Marija Vidović objavljuje novi studijski album Intima. Album je snimala usporedno s albumom Međimurje, a svoju glazbenu viziju ostvarila je u suradnji s pijanistom Duncanom Giffordom. Svjetski renomirana sopranistica ovog puta pripremila je klasičan repertoar na više jezika. Počeli smo malo u Njemačkoj, Austriji, Italiji, Španjolskoj, Meksiku. I naravno nismo zaboravili i naše lijepe hrvatske pjesme, pa smo malo napravili jedno putovanje po svim zemljama i mislim da smo odabrali jedan jako lijepi repertoar. Novim studijskim albumom Intima, koji sadrži ukupno 16 skladbi, Marija Vidović vratila se svojim glazbenim korijenima. Tim trećim albumom, nakon Božićnog koji je tematski vezan, pa onda Međimurje, koji je evo, bio,
kojim sam odala počast mom rodnom kraju. Sad onda slijedi album koji je zapravo iz mog repertoara. Novi studijski album Intima Marije Vidović ekskluzivno je dostupan na Dizaru, a najavljen je istoimenim singlom koji prati video spot snimljen u produkciji CMC televizije. Ja klasičnu pjesmu Lead stvarno obožavam i volim je izvoditi i mislim da imam tu što pokazati i zato me sad i zanima kako će draga publika i reagirati, jer evo, odabrali smo jako lijepe melodije i mislim da će biti ovoga i za širu publiku koja možda i nije baš slušala ovako klasične lidove. Dok u novom studijskom albumu Marije Vidović za sada možemo uživati u digitalnom obliku, Intima nas uskoro očekuje i u fizičkom izdanju. Mostarska kantautorica Pava objavila je svoj prvi singl Ponekad, za koji sama potpisuje glazbu i stihove, dok se za aranžman pjesme pobrinuo Đuro Ravenščak. Prateći video spot za pjesmu snimljen je u Medveji, mjestu u blizini Opatije, pod režiserskom palicom Darija Bajurina. Kako smo se gledali, svijetom šetali, vidim sad da dugo nam se piše. Smijeh mladima, ruku pod ruku. Vrati suncu sjaj, vrati nebu raj, čovjek bezbrižan.